gospodine predsjedniče, članice i članovi Društva privrednih, posebice učenice, učenici, studentice, studenti, gospodine veleposlaniče, gospodo iz, dragi gosti iz Skupštine Republike Srbije, dragi prijatelji, zaista mi je čast što vam se mogu danas ovdje obratiti, da vam kažem kako radite jedan vrijedan i dobar posao. Zaista nema budućnosti nijedne zemlje, nijednog društva u kojemu s jedne strane obrazovanje, znanje nisu najvažniji kapital mladih ljudi, a s druge strane društva u kojemu različite zajednice imaju dobre odnose, u kojoj se međusobno uvažavaju, u kojoj zajednice u kojoj se poštuju sva ljudska prava svakog građanina i svake građanke određene države. Mi u Hrvatskoj to želimo. Ima problema, nekim od nekima puljovnicima i drugačije razmišljamo, ali to je dio politike, o tome ne bi danas. Danas ne bi o politici. Danas ću reći kako, iako ispadne kako je politike, kako aktivnosti društva privrednih treba podržati. I ja sam i prošle godine na vašem kongresu rekao kako smatram da osnova za vaš rad ovakvih društava, osnova je imovina koja omogućava da se daju stipendije, da imovinu treba vratiti. Treba je vratiti ne samo ovom društvu, nego i svim onim drugima koji su za vrijeme Drugog svjetskog rata ili nakon njega oduzeta. Dakle, oduzete taj imovina, imamo primjere i židovskoj zajednici i drugim zajednicama. I zaista nema razloga da se imovina ne vrati, a tamo gdje to iz ovih ili onih razloga nije moguće, jer je nekako zakonskih odredbi, vlada mora naći pravedan način da se društva obeća. To je nešto što sam govorio prošle godine, da toga stojim i nadam se da će oni koji u tom smislu donose odluke, odgovarajuće odluke i donosi, koji se odnosi na parlament i na vladu. Kada govorimo o temi vašeg današnjeg kongresa, dakle o identitetu, srpskom identitetu mladih i ne samo mladih u Hrvatskoj, ja vam zaista iskreno želim poručiti kako je srpski identitet u Hrvatskoj, identitet srpske zajednice i svakog pojedinca, srpski ili srpima, ovdje dio našeg ukupnog nacionalnog identiteta. I zaista kad pogledate, evo samo prošećete gradom Zagrebom, pogledajte table, pogledajte zgrade, prelistajte stranice naše povijesti, vidjet ćete koliki je doprinos Srba Hrvatskoj, našem uspjehu, našim zaslugama, našim znanstvenim, političkim, kulturnim i svim drugim dostignućima. Naravno, realističan pristup govori da je u odnosima bilo i problema. Zaista je bilo perioda zajedničkih velikih uspjeha, bilo je i perioda neuspjeha i poraza. U prvom redu najveći neuspjeh, najveći poraz je bio rat i ono što se događalo u ratu. I tu trebamo i jedna i druga zajednica objektivno vidjeti koji su bili uzroci rata, koji su bile posljedice i kako ih najbolje kada govorimo o identitetu, onda sam uvjeren u to da s jedne strane svatko od nas ima više identitet. Vaš identitet, većine od nas ovdje je identitet Srba, pripada srpskoj tradiciji, kulturi koja se gradila ovdje u Hrvatskoj prije svega, ali isto tako identitet Hrvatske, Hrvatske države, Hrvatskog globalnog društva. Isto tako svatko od nas koji je Hrvat će u sebi prepoznati utjecaje drugih identiteta. I naša, kad gledate našu povijest, još jednom ponavljam, ona je prepuna zaslužnih ljudi koji su bili Srbi, Židovi, Nijemci, Talijani, da ne nabrajam sve. I upravo u tome je mudrost jedne zajednice, jednog društva, da prepozna kako su različite identitete, različite nacionalnosti, različite vjeroispovijesti, bogatstva. I pametno društvo, pametna politika će to zaista iskoristiti to prednost. Uslovno, slijepa politika će to iskoristiti za konfrontacije, za sukobe i za stvaranje napetosti i tenzija koje zapravo društvo ne čine dobro. Danas borba za dobro za mene znači borba za slobodu svakoga od
ponosi svojim identitetom, da ga razvija, da ga s ponosom ističe i da svojim identitetom doprinosi onome što je dan zajednički. Ja sam uvjeren da problemi s kojima se danas susrećemo se s problemima, ozbiljnim problemima u društvu vezanim za međunacionalne odnose, da su jedna od epizoda koje će na kraju ipak krenuti dobrim. Krenut će dobrim putem jer vjerujem da i među Hrvatima i među Srbima je vrlo jasna većina onih koji poštujemo jedne druge, koji znamo da živimo zajedno i da ćemo zajedno živjeti i da nam nema druge nego surađivati. Nema druge. U tom kontekstu vidim i odnose sa susjednom Srbijom. Drago mi je da ste danas ovdje, drago mi je da sam bio u Srbiji i drago mi je da smo imali otvoreni razgovor. Imali smo otvoreni razgovor gdje smo razgovarali kao državljani jedne države. Ja sam tamo bio kao predsjednik vaše države, Hrvatske je vaša država. I zaista vjerujem i nadam se da ćemo slomiti one barijere koje se nalaze u glavama mnogih. Bez obzira jesu li vlasti, jesu li oporbi, jesu li potpuno izvan politike, one barijere koje priječe s jedne strane da gradimo jedno pravedno društvo međusobnog poštovanja, razumijevanja i inkluzije, isto tako koje brane da riješimo one probleme koje postoje, koje ćemo repove iz dobara. Ako me pitate kako vidim položaj Srba u Hrvatskoj i korak dalje kako vidimo odnose Hrvatske i Srbije, onda bih vrlo kratko rekao da položaj Srba u Hrvatskoj i ne samo Srba, nego i drugih manjinskih zajednica vidim u formuli integracija, ne asimilacija. Kada kažem integracija, onda potim mislim pravo zajednice da gradi svoje institucije, kulturne, znanstvene, ovakve, mogu reći humanitarne, kakav je privredni, da gradi političke svoje stranke i da kroz njih ostvaruje svoje interese. Mislim da se to u našoj praksi, u političkoj praksi pokazalo je dobrim, solidnim mehanizmom. Ali isto tako mislim na to da vam to ne smije biti dosta. Mislim da stati samo na nacionalnim institucijama u Hrvatskoj nosi opasnost getoizacije. Osobno mislim da je odlično da imamo sve više pripadnika drugih zajednica, manjinskih zajednica, pa i srpske, u onim općim političkim strankama. I niko ne pita te ljude su li Hrvati, Srbi, Italijani, Mađari, mislim da je odlično da u našim kulturnim institucijama imamo muzičara, pjevača, glumaca, režisera, slikara koji su iz manjinskih zajednica, koji su uspješni, koje isto niko pita, niti misli o tome jesu li ovo ili jesu. Nadam se da će taj dvostruki kolosijek koji je na neki način karakteristika otvorenih i demokratskih društava biti nastavljen. Dakle, da će s jedne strane postojati jačak institucije vaše zajednice kao ukupljene u hrvatsko društvo, kao dio njega, a da će s druge strane i sve veći broj Srba, posebice mladih, biti aktivan u ovim općim institucijama hrvatskog društva. Kada je riječ o odnosima s Republikom Srbijom, zaista nas opterećuju brojni problemi. I neke povijesne okolnosti vidimo različite. Vidimo različito i o tome smo vrlo otvoreno razgovarali i nastavit ćemo taj otvoreni razgovor i uvjeren sam da imamo snage za otvoreni razgovor i uvjeren sam da naše vlade imaju snage za rješavanje nagomilanih problema, da neke probleme vidimo različito. Kada se govori o, recimo, naknadi štete, tu u prvom redu neki misle u Hrvatskoj često mislimo i na činjenicu da je u Hrvatskoj uništen u ratu i djelovanjem određenih snaga iz koje su došli iz Srbije veliki dio hrvatskog gospodarstva i imovine hrvatskih građana bez obzira na nacionalnost. Mislimo na potrebu da zaista otklonimo
sve one ideološke, rasističke neki put predrasude koje budimo otvoreni neki put postoje u jednoj i drugoj državi. I budimo ponosni i spremni da činjenicu kako je Hrvatska danas zemlja Europske unije iskoristimo na dobrobit cijelog hrvatskog društva, uključivši naravno i naše zajednice, manjinske zajednice, ali i kao mehanizam da cijelu regiju trajno i definitivno učinimo zonom mira, suradnje i prijateljstva. To nije moguće bez otvorenog razgovora, to nije moguće bez rješavanja otvorenih pitanja koje postoje, a ta budućnost, ja sam siguran, zajednička evropska budućnost je nešto što će, uvjeren sam, mnogi od ovih problema kojima se vi danas susrećete, ja sam svjestan da sam društvu, dakle da će ih dokinuti i da ćemo biti jedno društvo ravnopravnosti, jednakosti i međusobnog uvažavanja. Ja vam želim uspješan rad, želim vam da se dogodi nego ovdje ili negdje drugdje nađemo uz vaše izvješće koje govori o donatorima koji su dali dovoljno sredstava, da se školuju mladi ljudi, ne samo u Hrvatskoj, nego i u modernim studijima, čini se da imate i takvu praksu, i da se dogodi da ovdje susretnemo zajedno sa govornicima i govorima, možda i s mojim govorom, koji će imati i više dobrih i optimističnih nota nego što ih onda imamo danas. Hvala vam lijepo.